Dobar dan, poštovani gledatelji. Ja sam Antoan Oršulić iz Dnevnika izdvajamo. Požar u stambenom kompleksu jednokratnih kuća bez krova nad glavom ostavi oko 20 ljudi. Nije postignuta suglasnost o prijevremenom stupanju na snagu zakona o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika. Talibani tragaju za suradnicima NATO-a i bivše vlasti. Veliki broj Afganistanaca i dalje želi napustiti zemlju. Filmom Toma Dragana Bjelogrlića večeras će biti zvanično zatvoren 27. Sarajevo Film Festival. Požar koji je rano jutros izbio u stambenom kompleksu jednokratnih kuća u sarajevskom naselju Buča Potok, bez krova nad glavom je ostavio oko 20 ljudi. Brzom intervencijom vatrogasci su spriječili širenje vatre na susjedne objekte. Na mjestu događaja je naša kolegica Zira Krstemović. Hazira, kakva je trenutačna situacija? Kao što možemo vidjeti, požar je gotovo pa potpuno ugašen. Još možemo također vidjeti ostatke dima od vatre koja je ovdje jutros izbila. Izgorjelo je 6 objekata, gotovo potpuno su izgorjeli kao što možete vidjeti, a u njima je živjelo oko 20 ljudi. Oni su doslovno ostali bez bilo čega, kažu da nisu uspjeli gotovo ništa spasiti. U ovim trenucima na mjestu događaja nalazi se policija koja osigurava ovo mjesto i vatrogasci. Pri dolasku na mjesto događaja vidjeli smo vatrogasna vozila kako odlaze. Ono što je u ovom trenutku najvažnije jeste da nije bilo povrijeđenih. Poslušajmo izjave ljudi koji su izgubili svoje kuće. Isolacija stara valjda, požar. Mužo nas je probudio, uzeo smo djecu, izašli. Počeo je pucati, sam do parka sa dokumentima, izašla. Samo je odjedno počelo da puca, babo izletio napolje. Odjednom je počela pucnjava, onda mi ja izašao u hodnik, otvorili jedna vrata, gore sve se dimi od vatre, sve počela da puca. Ima možda mjesec ili dva, ja svom gazdu sam postanar, govorim, osjeti se struja, znači na tušu, na utičnicama, na svemu, znači. Nikad nije obratio pažnju na to, znači nikad. Imao sam para u džepu, po mjeseci ostavi, rekao da ih ne nosim u zase. Gdje su li izgorele. Vatrogasci koji su gasili požar rekli su nam jutros da je bilo izuzetno komplikovano za ugasiti, pa je na trenutak, odnosno na nekoliko sati, bila isključena struja u ovom dijelu sarajevskog naselja Buča Potok, ali je kasnije ponovo puštena. Evo šta su nam rekli vatrogasci. Trenutno se radi faza raskopavanja, požar je lokalizovan, spriječeno je širenje. To je to. Uglavnom, imali smo problema sa strujom. Elektrodistribucija uradila svoj posao, nema povrijeđeni, svi su na vrijeme evakuisani, tako da požar je pod kontrolom i ostaje dalje da radi. Bili su ovdje jutros i predstavnici nadležne vlasti. Oni su obećali obezbijediti privremeni smještaj ovim ljudima koji su ostali bez svojih domova. To su obećali predstavnici opštine Novi Grad Sarajevo. Poslušajmo šta su i oni kazali. Mi kao vlada ćemo također vjerojatno imati jednu vanrednu sjednicu gdje ćemo na neki način dati svoju pomoć u njihovom zbrinjavanju u financijskom materijalnom smislu. U ovom trenutku nije poznat uzrok požara, to će biti naknadno utvrđeno. Mještani su nam rekli da pretpostavljaju da je riječ o neispravnim električnim instalacijama, ali svakako treba sačekati i čuti šta će reći stručnjaci. Azira Hrustemović, BHT1 Sarajevo. Požari na području Čitluka su lokalizirani, rečeno nam je iz vatrogasne postrojbe Čitluk. Gorjelo je nisko raslinje i borova šuma, no više nema opasnosti za stambene i druge objekte. Ostali aktivni požari na području Hercegovine ne ugrožavaju stanovništvo i stambene objekte, potvrđeno je za BHRT iz civilne zaštite HNK. Teren je nepristupačan iznad naseljenog mjesta Donja Jablanica, a vatrogasci su tijekom noći na terenu radili na lokaliziranju požarnih točaka. Situacija u svezi s velikim šumskim požarom sjeverozapadno od Atene danas je nešto povoljnija, ali stotine vatrogasaca i dalje sudjeluju u gašanju vatre, priopćili su grčki dužnosnici. Požar nedaleko od sela Vilija, oko 60 km od glavnog grada Krčke, izbio je u ponedjeljak, jedan je od stotina požara koji su ovoga mjeseca buknuli u prirodi u Grčkoj. Vatrogasci se suočavaju s teškim uvjetima, uključujući nedostatak pristupnih puteva u gustoj šumi, visoku temperaturu, suhe uvjete i vjetar koji stalno mijenja pravac, izjavio je grčki dužnosnik.
Održana je sjednica Zajedničke komisije Narodne skupštine Republike Srpske i Vijeća naroda Republike Srpske za usuglašavanje zakona, propisa, na kojoj će biti riječi o prijevremenom stupanju na snagu zakona o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika te zakona o dopuni krivičnog zakonika Republike Srpske. Kako je priopćeno nakon sjednice, nije postignuta suglasnost ni o jednoj stvari. Sada je na potezu Ustavni sud Republike Srpske. Nije bilo uopšte rasprave, čak ni od strane Bošnjaka, što se očekivalo možda da malo više obrazlože te svoje stavove. Tako vidjeli ste da smo to vrlo kratko imali, glasali, završili. 8 ukupno delegata je bilo, 2 Bošnjaka koji su bili za, ovih 6 ostalih protiv. Mislimo da je Narodna skupština pokušala da komentariše odluke koje su stvar parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, a čak ni parlamentarna skupština u ovom slučaju nema mogućnost da donosi izmjene i dopune, nego ima da usvoji ovakav izmjene i dopune zakona, krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, onako kako je visoki predstavnik i predložio. U Bosni i Hercegovini je u protekla 24 sata registriran najmanje 441 novi slučaj zaraze koronavirusom. Od tog broja najmanje 290 je registrano u Federaciji, a 139 u Republici Srpskoj. U Brčko distriktu Bosne i Hercegovine registrano je 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Najviše slučajeva registrano je u Hercegovačko-neretvanskom kantonu, gdje je zabilježeno najmanje 118 novih slučajeva. U Bosni i Hercegovini zabilježena su i 2 smrtna slučaja. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije u Crnoj Gori donijete su nove restriktivne mjere koje podrazumijevaju da se u tu zemlju može ući samo uz 4 dokaza, da osoba nije zarazna, s tim da prelazak granice iz susjednih zemalja ostaje bezuvjetan. U Crnu Goru dakle može ući osoba samo ako je cijepljena, ima negativan nalaz PCR testa na koronavirus ne stariji od 72 sata, dokaz da je osoba preboljela koronavirus, kao i da posjeduje negativan brzi antigenski test ne stariji od 48 sati. Državljani Bosne i Hercegovine koji su ranije evakuirani sa teritorija Afganistana te potom prebačeni u Katar u vojnu bazu trebali su već danas stići u Bosnu i Hercegovinu. Uskoro se očekuje evakuacija i preostalih državljana naše zemlje iz Afganistana. Prema informacijama Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, oni su na sigurnom i čekaju napuštanje krizne regije. A talibani su pojačali pretragu za onima koji su surađivali s NATO-om i prethodnom afganistanskom vladom. To je navedeno u obavještajnom dokumentu UN-a koji su neki mediji imali na uvid. Kako je navedeno, talibani idu od vrata do vrata kako bi pronašli te ljude. U međuvremenu nastavljeno je evakuiranje diplomata, humanitaraca i civila. Do sada je iz zemlje izašlo 18.000 ljudi. Talibani su počeli da stavljaju na crnu listu Afganistance za koje sumnjaju da su bili bitni saradnici prethodne vlade ili NATO-a. U izvještaju koji je sačinio Norveški centar za globalne analize, koji dostavlja podatke Ujedinjenim nacijama, navodi se da talibani posebno tragaju za pojedincima koji su u bliskoj vezi sa sigurnosnim strukturama. Ako u tome nemaju uspjeha, hapse njihove porodice i kažnjavaju ih. U međuvremenu oglasio se generalni sekretar Ujedinjenih nacija, izrazivši spremnost da se sretne sa novim afganistanskim rukovodstvom. Spreman sam lično razgovarati kada bude jasno s kim treba da razgovaram i u koju svrhu. U bliskom sam kontaktu sa potpredsjednikom vlade i ministrom vanjskih poslova Katara. Pratimo inicijativu Katara i podržavamo je. Nadamo se da će postojati način za inkluzivnu vladu u Afganistanu. Talibani su u novom obraćanju javnosti poručili da žele dobre odnose s drugim zemljama, ali da neće tolerisati bilo kakve prijetnje njihovoj nezavisnosti. Izlazimo iz jednog perioda rata i uništenja i ulazimo u novu fazu. U toj fazi narodu Afganistana bit će potrebna pomoć drugih država u zdravstvenom sektoru, infrastrukturi, obrazovanju i drugim oblastima. Mogu doći i istraživati naše prirodne resurse. Ovo je naša pozivnica svim zemljama i bit ćemo zahvalni svakoj državi koja će nam pomoći u ovom ključnom trenutku. NATO je saopštio da je do sada iz Afganistana evakuisano više od 18.000 ljudi.
Evakuacije sa aerodroma u Kabulu su nastavljene, a ispred ulaza i dalje veliki broj ljudi čeka da izađe iz zemlje, uprkos tome što talibani sprečavaju čak i one s putnim dokumentima da se ukrcaju u avion. Govorim ljudima da ostanu u svojim kućama i ne dolaze ovdje, jer je situacija veoma haotična. Nadam se da će biti bolje, jer vidim i djecu kako umiru. Užasno je. Za to vrijeme talibanska vlast uvjerava da želi dobre odnose sa svim državama. Rusija je jedna od država koja ne žuri da prizna talibansku vlast. Taj pokret još neke vlade i međunarodne organizacije smatraju terorističkom organizacijom. Vidimo ohrabrujuće signale od Talibana koji su izrazili želju da formiraju vladu uz učešće drugih političkih snaga uz spremnost da bude nastavljen obrazovni proces, posebno žena. O situaciji u Afganistanu bit će govoreno i na sastanku ministara vanjskih poslova država članica NATO-a. Kako je najavljeno, bit će razmatrani budući odnosi s Talibanima, kao i aktuelni proces evakuacije iz Afganistana. Snažne eksplozije potresle su glavni grad Sirije, Damaska. Tamošnji mediji prenose kako je bilo riječi o izraelskom zračnom napadu. Provladin radio izvještava kako je napad izveden na središnju provinciju Homs. Kako je navedeno, projektili su prešli preko zračnog prostora Libanona, što je izazvalo paniku kod građana. Izvješća o mogućim žrtvama još nema. Najmanje 3 osobe su poginule, a više od 50 ozlijeđeno u eksploziji bombe postavljene pored puta kojom je kretala vjerska povorka u središnjem Pakistanu. Meta su bili šiitski muslimani koji su obilježavali dan Ašure, 10. dan mjeseca Muharema i ubojstvo Huseina, unuka poslanika Muhameda. Sukobi sunita i šita u Pakistanu traju desetljećima. Prvi put nakon dvogodišnje pauze, udruga Novi pogled organizira kampanju Race for the Cure u svim gradovima naše zemlje gdje udruga djeluje. Cilj kampanje, koja je prvi put pokrenuta 2005. godine, jeste podizanje svijesti u borbi protiv raka dojke. Ovakve kampanje, naglašava iz udruge, posebice su važne za sve novo operirane žene. Registracija za utrku, odnosno šetnju, koja je započela danas, iznosi 10 maraka. Sav prikupljen novac namijenjen je za besplatne mamografske preglede za žene u ruralnim sredinama, te za nabavu paketa prve pomoći koji se dijele svakoj novooperiranoj ženi. Jer on sadrži pamučnu protezu koja se ne može nabaviti nigdje, lopticu za vježbanje ruke u slučaju limfedema, kantarionovo ulje, ljiljanovo ulje, melem za saniranje ožiljka i jednu brošuru napisanu prilagodljivim riječima ženi. Pravimo jastuče srce koje se daje uz taj paketić i to je nekako psihološka dodatna podrška ženama jer joj to jastuče srce olakšava kretnje ispod te tretirane ruke. Film Velika sloboda Sebastiana Majzea je najbolji igrani film 27. Sarajevo Film Festivala. Prestižnom nagradom Srce Sarajeva nagrađeni su filmovi iz natjecateljskog programa na večerašnjoj ceremoniji dodjele nagrada u Narodnom pozorištu. Najbolji glumac je Georg Friedrich za ulogu u filmu Konačna sloboda. Srce Sarajeva za najbolju glumicu dobio je ansambl od 3 glumice za njihove uloge u filmu Iz Kosova, Brdo na kojem riču lavice, Flaki Latifi, Ari Balaji i Murati Šabaniji. Srce Sarajeva za najbolju redateljicu pripalo je Milici Tomović iz Srbije za film Kelti. Hvala vam mnogo, hvala žiriju, hvala Sarajevo Film Festivalu za poziv. Ovo je zaista izvanredan festival, prelijepo mjesto. Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine doznala je protivnike u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2023. godine. Naša reprezentacija voljom ždrijeba smještena je u kvalifikacijsku skupinu A zajedno sa selekcijama Belgije, Njemačke te Sjeverne Makedonije. Kvalifikacije počinju u studenom ove godine, a plasman na naredno Evropsko prvenstvo, koje će biti održano u Sloveniji i Izraelu, osigurat će pobjednici 10 kvalifikacijskih skupina uz još 4 najbolje drugoplasirane selekcije. To bi bilo sve u Dnevniku. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav.